Tramvajskom linijom broj 5 u prosjeku za 20 minuta možete doputovati sa Trnja na Jarun. Kada izađete na stanici kraj crkve Sveta Mati Slobode na Staglišću, krenite put sjevera i doći ćete za 5 minuta pješke do stadiona nogometnog kluba Jarun, aktualnog lidera 3. HNL Središte. Tim putem je stigla većina nogometnih kibica grada Zagreba jer je u sklopu 11. kola na rasporedu bio gradski derbi Jaruna i Trnja. I već nakon nepune minute Jarun je umalo stigao do prednosti. Bruno Špišić se našao u prilici i potegnuo ravno u Marija Gudelja, vratara Trnja. Gudelj nije dugo bio besposlen. U 5. minuti brani udarac prvog topnika lige Igora Prijića, a u nastavku akcije gostima pomaže i Greda koju silovito trese Karlo Darojković. Na drugoj strani terena prvi ozbiljniji dolazak Trnja u završnu trećinu izaziva kontroverze. Silovit udarac Marka Guje rukom blokira Marko Čerdić, međutim za suca Mladena Komesara nema kaznenog udarca. Tko duži period prati HNTV-ov 16-terac zna da imamo posebno poštovanje prema Božidaru Fučkaru, liječniku nogometnog kluba Jarun. Doktorova taktika je jednostavna. Dok dođe do unesrećenog igrača, on u pravilu već sam prizdravi, što znači da mu i nije bilo ništa. Domaći su i dalje opasniji i konkretniji protivnik tijekom prvog poluvremena. U 31. minuti Prijić opet pokazuje koliko malo prostora treba, ali Gudelj i dalje čvrsto pokriva svoj bliži kut. Novi ogled Prijića i Gudelja gledamo u 33. minuti. Gudelj je opet pobjednik. Trnje je opasno u 35. minuti. Guja prima loptu u izglednoj poziciji, međutim njegov udarac je za zaborav. Domaći nogometaši su bili blizu vodećem pogodku nakon ovog slobodnog udarca. Loptu je na kraju sa crte izbio Dominik Pavlek. Pravo je čudo što sve nisu iskoristili domaći igrači, a poluvrijeme su zatvorili ovom vratnicom Špišića. Prva minuta nastavka na repertoaru je isti akcijski film u kaznenom prostoru Trnja. Jarun nastavlja s promašajima do te mjere da su Gudelja uveli u vratarski delirij. Špišić je opet u naslovnoj ulozi, međutim mreža Trnja ostaje netaknuta. Ali sve ima svoj rok trajanja, pa tako i neučinkovitost Jaruna, pogotovo kada u vrhu napada imate Prijića koji u 67. minuti ubačaj Admira Mislimija znalački preusmjerava u mrežu. Jarun Trnje 1:0, Prijićev 11. prvenstveni pogodak. Gosti su pokušali doći do izjednačenja, međutim više od ovog udarca u 84. minuti u stvari nisu uspjeli kreirati. Jarun je mogao udvostručiti prednost u sudačkom dodatku. Obrana Trnja na čelu s odličnim Gudeljom uspjela je preživjeti i taj nalet. Na kraju Jarun Trnje minimalnih ali zasluženih 1:0 za lidera prvenstva koji će u idućem kolu na ludo gostovanje u Vrapče, dok će Trnje na domaćem travnjaku tražiti bodove protiv Mladosti iz Petrinje. Poštovani gledatelji,